U određenom trenutku života gotovo svatko od nas će patiti od nekog sa spavanjem povezanog problema. Ne možete zaspati ili vam se spava u neprimjerenim situacijama. Općenito, tri su tipa poremećaja. Premalo spavanja, na primjer nesanica, previše spavanja, hipersomnija i poremećeno spavanje ili parasomnija. Nesanica je svakako najčešći poremećaj, a karakterizirana je nesposobnošću zaspivanja, nesposobnošću neprekinutog spavanja ili nedovoljno spavanje. Oko 30% populacije se žali na nesanicu i oko polovice njih smatra problem vrlo ozbiljnim. Nesanica je simptom koji može imati brojne uzroke. U prosjeku psihijatrijski pacijenti spavaju manje od zdravih osoba. Zatim, različiti lijekovi ili kronična bol, stres, depresija, letenje u druge vremenske zone, alkohol, droge, svi su povezani s nesanicom. Brojne su ispitivanja pokazala da velik broj ljudi može prevladati nesanicu promjenama u ponašanju.